Hrvatska udruga Nogometni sindikat zajedno sa udrugom Indigo obišla je sve klubove prve Hrvatske nogometne lige. Kampanja Nogometne njuške je prva u sklopu kampanje Sportske njuške, gdje mi želimo pokazati, znači, da kako nogometaši, odnosno sportaši, trebaju raditi, trebaju trenirati da bi uspjeli u onome što rade, jednaka priča i sa psima. Znači, da bi pas bio dobar, da bi bio sretan, da bi, ajmo reći, bio uspješan svojem vlasniku, on treba raditi, a to mu upravo sam vlasnik treba omogućiti. Svjesni smo toga da nogometaši jesu opinion makeri u Hrvatskoj, da njih ljudi slušaju, djeca ih vole. I ako oni sa svojim primjerom pokažu, bilo znači da udome psa, bilo da pokažu da rade sa svojim psima, da su odgovorni, da su aktivni, vjerujem da bi možda i mogli više doprinijeti do cjelokupne populacije u Hrvatskoj. Isto tako, željeli smo poslati jednu drugačiju sliku sa nogometnih travnjaka. Svi nas pitaju zašto ta kampanja sa udrugom Indigo. Razlog je jednostavan. Ljudi su u godinu i pol dana udomili preko 400 pasa i to je jednostavan razlog. Mi se želimo vezati sa najboljim, a mislimo da oni rade izvrstan posao. Ono na čemu mi jako forsiramo i po čemu smatram da smo drugačiji je jedno odgovorno i aktivno vlasništvo. Samo pokupiti psa, udomiti ga, ne brinuti poslije o njemu, znači da bi mi mogli napraviti ugovor i reći da smo udomili, nama nije cilj. Cilj je naći udomitelje koji su kompatibilni sa psima, koji će raditi sa svojim psima i gdje će, znači, i jedni i drugi biti zadovoljni. Po mojem mišljenju, jedini ispravan način da dođete do kućnog ljubimca je udomljavanje, jer time radite i dobro djelo. Poruka moja za kraj jest da za udomljavanje pasa treba imati srce, a za kupnju treba imati samo novac.